Kako da postigneš da te dijete u pubertetu sluša? Prvo vidimo šta se događa u pubertetu. Čemu uopće služi pubertet, predpubertet i tinejdžerske godine? Znaš li da već sa 9 godina djeca su u predpubertetu? Naravno da ovisi od djeteta do djeteta, međutim, načelno oko 9 godina ćeš početi prepoznavati znakove. Pubertet služi da dijete otkrije sebe, da se razvija, da procvjeta. I naravno da ako mi kao roditelji idemo iz ega i ako mi kao roditelji djetetu govorimo šta da radi, kako se ponaša i šta i kako bi trebalo, i ako idemo iz našeg ega, prirodno je da u pubertetu, u tinejdžerstvu dolazi do sukoba između ega nas kao roditelja i ega našeg djeteta. Zato, ako radiš sljedeće, možeš imati dobar odnos djeteta i postići da te to tvoje dijete uvažava, da te je spremno čuti, da je spremno čuti tvoje mišljenje i tvoje savjete, da te dijete sluša. Prvo, uvaži tu razvojnu potrebu da dijete otkriva sebe, da otkriva, definira vlastiti ego. Drugo, kada želiš djetetu dati savjet i usmjeriti svog tinejdžera, tada prvo stvori situaciju u kojoj se dijete može povezati s tobom, u kojoj može biti stvarno receptivno, da te može čuti. Možda ćete otići zajedno u kino, praviti neke kolače ili nešto, i onda nakon toga ili drugi dan pitaj dijete kako je ono s tim, šta misli o tome, što mu želiš posavjetiti. Dakle, kako je s tom uopće temom prije nego kreneš sa savjetom. I tada malo pomalo kroz razgovor dođi do toga što želiš sugerirati. Ali prije nego uopće počneš govoriti i usmjeravati svoje dijete, vodi računa da si ti u stanju prisutnosti, da osjećaš svoj mir i poštovanje prema djetetu. Iz te pozicije vlastite prisutnosti kao roditelja, mira i poštovanja osobe koju imaš pred sobom, svoje dijete, reci: i ja sam razmišljala o tome i pitala sam se kako bi bilo kada bi. I tada daj savjet. I čekaj reakciju. Zadrži mir i poštovanje bez očekivanja da bude onako kako si ti zamislila ili zamislio. Uostalom, tko kaže da mi doista znamo šta je najbolje za drugu osobu? Iako kao roditelji imamo više odgovornosti i više znamo od djece, jer smo iskusniji, mudriji, duže živimo. Ali tko kaže da je upravo moj način najbolji način za moje dijete? Sretno!